Bože, u pomoćni piteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Večarko sunce zalazi, o svjetlosti ne prolazna, jedinstvo trojstvo blaženo, u srca naša svjetlost li. Mi ujutro ti pjevamo, mi uvečer te molimo, Udostoj nas da smjerno te sa anđelima slavimo, sa ocem skupa sinomu i tebi duše presveti, nek bude ko što bila je, u vijeke slava vječita, amen. Tvoja riječ, gospodine, nozije moje svetiljka, aleluja. Tvoja riječ nozije moje svetiljka i svjetlo mojoj stazi. Kunem se i riječ ću održati, pravedne ću tvoje slijedit odluke. U nevolji sam velikoj gospodine, po riječi me svojoj poživi. Prinose usta mojih primi, gospodine, uči me sudovima svojim. Život mi je u pogibelji neprestanoj, ali tvog zakona ja ne zaboravljam. Grešnici mi postaviše zamku, ali ne skrećem od tvojih naredaba. Svjedočanstva tvoja vječna su mi baština, ona su radost mome srcu prignu srce da vrši naredbe Tvoje, uvijek i do kraja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Tvoja riječ, Gospodine, nozije moje svetiljka. Aleluja. Gospodine, ispunit ćeš me radošću lica svoga. Aleluja. Čuvaj me, Bože, jer se tebi utječem. Gospodino, rekoh, ti si moj gospodar nema mi blaženstva bez tebe. Svetima na zemlji odličnim ljudima sva naklonost moja. Gomilaju patnje svoje, koji slijede bogove tuđe. Ja ljevanica njihovih nalijevat neću, ime im spominjat neću usnama. Gospodin mi je baština i čaša, ti u ruci držiš moju sudbinu. Na divnu zemlju padoše mi konopi, vrlo mi je mila moja baština. Blagoseljan gospodina koji ime svjetuje, te me i noću srce opominje. Gospodin mi je svakda pred očima, jer mi je zdesna da ne posrnem. Stog mi se raduje srce i kliče duša, pa i tijelo mi spokojno počiva. Jer mi nećeš ostaviti dušu u pozemlju, ni dati da pravednik tvoj truleži ugleda. Pokazat ćeš mi stazu života, punino radosti lica svoga sebi s desna blaženstvo vječno. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Gospodine, ispunit ćeš me radošću lica svoga. Aleluja. Na ime Isusa nek se prigne svako koljeno, nebesnika i zemnika. Aleluja. Isus Krist, trajni lik Boži, nije se kao plijena držao svoje jednakosti s Bogom, nego sam sebe opljeni, uzevši lik sluge, postavši ljudima sličan, obličen čovjeku nalik, ponizi sam sebe, poslušan do smrti, smrti na križu. Zato ga Bog preuzvisi i darova mu ime, ime nad svakim imenom, da se na ime Isusovo prigne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika, i svaki će jezik priznati, Isus Krist je gospodin na slavu Boga Oca. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Na ime Isusa onek se prigne svako koljeno nebesnika i zemnika. Aleluja. Kad ko čitanje iz poslanice Kološanima, milostom i mir od Boga Oca našega i gospodina Isusa Krista, Zahvaljujemo Bogu, Ocu, Gospodina našeg Isusa Krista, svakda za vas moleći, jer čuli smo za vašu vjeru u Kristu Isusu i za ljubav koju gajite prema svima svetima poradi nade koja vam je pohranjena u nebesima. Za nju ste već čuli u riječi istine, evanđelju koje je do vas doprlo, te plodove nosi i raste, kao što po svem svijetu, tako i među vama. Od istoka sunčeva do zalaska hvaljeno bilo ime Gospodnje. Od istoka sunčeva do zalaska hvaljeno bilo ime Gospodnje. Slava njegova nebesa nadvisuje. Hvaljeno bilo ime Gospodnje. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Od istoka sunčeva do zalaska hvaljeno bilo ime Gospodnje. Što će koristiti čovjek ako sav svijet stekne, a životu svom naudi? Veliča duša moja gospodina, i klik će duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me, evo, svi i zvati blaženom, jer velika mi dijela učini svesilni. Sve to je ime njegovo, od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje, iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne, vlade napuni dobrima a bogate otpusti prazne prihvati izraela slogu svoga kako obeća ocima našim spomenuti se dobrote svoje prema abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka slava ocu i sinu i duhu svetomu kako bi jaše na početku tako i sada i vazda i u vijeke vijekova amen što će koristiti čovjeku ako sav svijet stekne a životu svom naudi Bog bio pomoći štit narodu koji izabra za svoju baštinu da bude svet. Njemu iskažimo hvalu i spominjući se dobrote njegove uskliknimo. Tebe se gospodine uzdamo. Blagi oče, molimo te za papu našega i za sve biskupe naše, štiti ih i svojom ih snagom posvećuj. Tebe se, gospodine, uzdamo. Neka bolesni osjete kako su Kristu patniku pridruženi i budu vas da dionici njegove utjehe tebe se gospodine uzdamo dobrotom svojom pogledaj one koji su bez krova nad glavom nek nađu doličan stan tebe se gospodine uzdamo dostoj se dati i sačuvati plodove zemlje da svi imaju kruh svagdašnji tebe se gospodine uzdamo oslobodi naš narod od zla da živi u trajnom i nepomučenom miru tebe se gospodine uzdamo Gospodine, dobrotom svojom silnom obdari pokojne, privedi ih u stanove vječne. Tebe se, gospodine, uzdamo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš i daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Silni Bože, što god je dobro, tebe je. Sadi nam u srce ljubav prema tebi. Umnoži nam vjeru, u nama što je dobro i budnim okom čuvaj što si odgojio. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje, u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljem Gospodina. Bogu hvala.